Bog, danas u majstorskoj radionici radimo stalak za cvijet. Od materijala potrebna nam je daska i letva. Prvo radimo okvir. Još nam samo ostaje namontirati kukicu. Stalak za cvijet je gotov. Sigurno ćete naći odlično mjesto za njega, a sve što je potrebno za izradu možete naći u opisu videa.